Pojam vremena. U jednom drugom hadisu u kome se spominje kao predznak sudnjeg dana stid od Kur'ana, Allahov poslanik u nastavku kaže: neće biti sudnji dan sve dok se ne približi vrijeme i mjesto. Riječ tekarub koja se spominje u hadisu znači približavanje dviju stvari jedne drugoj. Ovim Allahov poslanik ukazuje na relativnost vremena, a ujedno i na to da će se ono što je prije postizano za duže vrijeme postizati u kratkom vremenskom periodu. To da smo ušli u period brzine na svakom polju putem preokreta u tehnologiji i industriji danas jasno znaju čak i djeca. Kao što se ukazuje na to u ovom hadisu, ujedno se ukazuje na brza sredstva kojima će se skratiti rastojanja. Pored toga, ovdje se dotiče jedna tema koju mogu razumjeti astrolozi i oni koji se bave astrofizikom. Planeta Zemlja vremenom uzima oblik elipse. Ova promjena će imati utjecaja i na vrijeme i, dok mi nećemo ni osjetiti, utjecat će na naše sahate i stanje na ovom svijetu. Ja sam iz ovog hadisa shvatio još jednu stvar, a to je da vrijeme ima svoje relativno tijelo. Međutim, gdje god da je, vrijeme je vrijeme. Na primjer, otiđite do sazvježđa Bika ili pogledajte jednu maglinu, nebulu, koja je od nas udaljena 40 miliona svjetlosnih zraka, kako se odatle udaljava brzinom 150.000 km u sekundi. Vidjet ćete veoma različite vremenske periode. To je jedno vremensko mjerilo za maglinu, nebulu, koja se udaljava brzinom od polovine brzine svjetlosnih zraka. Procenti su skriveni čak i za ono što se nalazi na nižem nivou. Da, ako jednog dana čovjek pronađe mogućnost da iziđe izvan sunčevog sistema, vjerovatno će njegovo ovdašnje shvatanje vremena u potpunosti biti poremećeno. Eto, Allahov poslanik sa dvije tajnovite i magične riječi ukazuje na veoma drugačija mjerila vremena koja će se kasnije pojaviti, i to samo izrazom tekare bez zeman. Sada se pitamo, da li ove riječi mogu biti riječi jednog čovjeka? Ko drugi može znati sve ove činjenice osim bića koje svojom moći upravlja vremenom i prostorom? Molim vas, da li može ovo znati jedan nepismeni čovjek u periodu kada vlada nepismenost? Svakako da ne može. Međutim, o svemu ovom je njega obavijestio Allah dželešanuhu. On nas je obavijestio samo o onome što mu je uzvišeni Gospodar obznanio. Prolaze dani, mjeseci, godine i stoljeća. Nauka i tehnologija se razvijaju krupnim koracima i kao rezultat stiže se do cilja onako kako je to Allahov poslanik stoljećima ranije kazivao o tome. I na kraju, naučnik ne može da skrije svoje čuđenje u vezi sa ovim pitanjem. Sa zanesenošću cijele duše potvrđuje Allahovog poslanika i kaže: Allahov poslaniče, ti si sama istina.